opise pučke pravobraniteljice. Dakle, pučka pravobraniteljica je tražila da se vlada očituje, premijer Plenković, odnosno Zvonimir Frka Petešić, kao predstojnik ureda, ne odgovaraju na dopise ne gospodina Savljaka, nego čak i pučke pravobraniteljice. Dobro, treba li se vlada uopće očitovati čovjeku koji je zainteresiran u tom postupku? Vlada mora... Jer je sud uputio da ide tamo jer on privatno vodi postupak. Tako je, vlada mora zauzeti stav zbog tog i tog razloga, neće mu udovoljiti tom vašem zahtjevu ili udovoljavamo vašem zahtjevu i skidamo imunitet, možete nastaviti kazneni progon. A ne može šutjeti, dakle, na taj zahtjev, kao što šuti na dopise pučke pravobraniteljice. Okej, okay, hvala. Evo, sami ste rekli da je premijer to već davno najavio da će skinuti svim članima vlade imunitet, zato što mislite da to nije napravio sad? Pa to trebate njega pitati. A vidimo da mnogi članovi njegove vlade kad tad dođu na udar zakona, možda je to razlog. Ne samo članovi vlade, nego njegovi bliski suradnici, članovi predsjedništva HDZ-a, tako da evo, postavite njemu to pitanje. Ja sam jedini zastupnik koji je ovdje u Saboru tražio da mi se skine imunitet, još uvijek to ne žele napraviti. U dogovoru SDP i HDZ. Možda ćemo pitanje oko Ukrajine. Ako predsjednik Milanović ne da suglasnost za slanje vojnika u Ukrajinu, Sabor o tome odlučuje dvotrećinskom većinom, pa kako će se vaš klub postaviti? Dakle, kada dođe to vrijeme, mi ćemo donijeti odluku. Ne želim davati bilo kakve hipotetske odgovore. Što će biti, vidjet ćemo uopće što će biti s ovom krizom. Ne mislim da se mala Hrvatska treba petljati na takav način, ni ovo što radi Milanović, ali ni što je Plenković radio oko Krima i Ukrajine, dakle da mi diktiramo tempo u jednom velikom svjetskom sukobu. Znači, pričekajmo malo, naši strateški partneri jesu Zapad i Sjedinjene Američke Države, ali nismo mi ti koji trebamo diktirati tempo i sukoba, niti davati ovakve bombastične izjave koje je davao i Plenković ili koje daje sada Milanović. Nikakvu odluku, niti se o tome uopće odlučivalo. Dakle, zato sam rekao, ne znam zašto Hrvatska mora biti tema ovog velikog geopolitičkog sukoba i zašto se mi na takav način, zahvaljujući Plenkoviću i Milanoviću, petljamo tu i guramo gdje nam nije mjesto. Rade li to neke zemlje slične veličine kao Hrvatska, vidite li da se iko na takav način petlja u taj sukob? Nitko to ne radi osim znači Hrvatske, zahvaljujući našem premijeru i našem predsjedniku države.